Hvala. Zadnja replika, uvaženi zastupnik Ivan Sinčić. Hvala vam gospodine potpredsjedniče Sabora. Evo, htio sam se osvrnuti na izlaganje gospodina Milinovića što se tiče Vukovarske bolnice. Dakle, kad je smanjeno sa 8,6 na 5,2, ako se ne varam, proračun bolnice, ovdje vidimo, i ne samo ovdje, nego to je jedan koncept koji su koristile sve vlade i vlasti, kako u kojem dijelu. Koncept, dakle, da ako mi srežemo jednoj bolnici, u ovom primjeru je bolnica, da ćemo na taj način nešto uštedjeti. Nećemo. Zašto? Bolnica ima svoje troškove kakve ima. Za ovo što je ne pokrivamo iz proračuna, ona će se morati zadužiti, ući će u dužničko-vjerovnički odnos, dignut će kredit, neće moći plaćati obaveze, onda ćemo za par godina opet morati sanirati. Samo ovaj put nećemo platiti koliko treba, nego ćemo platiti još i troškove zaduživanja. To je jednostavno pretakanje šupljeg u prazno i takve uštede ne mogu donijeti nikakvu promjenu. Evo, samo sam to htio komentirati. Hvala.